Dobro veče, dobri ljudi, nedelja, 15. novembar, 8 uveče, to je vreme i u ovom videu bavimo se pitanjima koje ste mi u prethodnih 24 sata postavljali na Instagramu. Dakle, preko 100 pitanja je stiglo, dosta ima zanimljivih i ja ću onako, većinu pitanja ću se truditi da odgovorim, neka onako ponovljena ili nezanimljiva ili neka glupa ću da preskočim, ima raznih stvari koje ljudi pišu, ali uglavnom to je jedna dobra podrška. To su dobra pitanja i mislim da će ovo biti zanimljivo, tako da ostanite u ovom videu do kraja. Naravno, tu će biti i nekih tema i pitanja koje mi stižu u toku live-a koji se na Instagramu odvija upravo sada. Pa da počnemo. E pa ljudi, dobro večer, dobrodošli. Ovo je live kada ću uglavnom odgovarati na pitanja koja su postavljena na Instagramu. Dakle, prethodni dan su se skupljala, bilo ih je preko 100 i ja sam u fazonu sada da izaberem. Nisam se spremao, hteo sam malo da pogledam pitanja, hteo sam malo da spremim odgovore, nažalost nisam uspeo, ali u svakom slučaju mislim da će biti gotivna priča. Naravno, vama kako pada na pamet, pustite me malo da odmaknem sa ovim stvarima. Kako vam pada na pamet, tako možete da pitate. Također treba da budete svesni da će ovo da bude i YouTube video. Dakle, nisam hteo da pravim YouTube live, još uvek nisam ispraksovan s tim, ali u suštini ovo je prvi test za to. Tako da probat ću u nastavku i to da radim, a ovo će sad biti video onako malo secnuto i to i bit će glavne teme. Dakle, evo ga prvo pitanje, Taševski, da li je crossfit dobar za košarkaše? Ja mislim da jeste, ali u nekim modalitetima, dakle onaj najintenzivniji crossfit sa komplikovanom gimnastikom i komplikovanim weightlifting pokretima mislim da je nepotreban. Ja bih za košarku koristio neke sport specifične stvari i koristio bih one neke malo jednostavnije vodove, kao što su na primjer, u stvari elemente u vodovima, kao što su na primjer volbol, kao što su na primjer vijača, razno-razni skokovi na kocke, preskoci i sve ostalo. Burpee su također dobri za kondiciju i to, ali jednostavno na tim vežbama ne možeš onako da se iskilaviš, da ulaziš u neke nepravilne pokrete i tako dalje, tako da mislim da je to cool. S druge strane, neki trening teških squat klinova i muscle upova mislim da nema mnogo primene na košarku, mislim samo da ramena mogu malo da pate i samim tim da to nije to. Vukasin K98, zašto je tvoj pas dobio ime po vežbi burpee? Kako sam otvorio prvi tim, došao sam na ideju da kupim kjera, hteo sam da uzmem Stafforda. Nisam uzeo Stafforda zato što on nekako nije prosto bio prilagodljiv za veliku gomilu ljudi i onda sam bio u fazonu najpametniji i najgotivniji i posle toga mi je ono prava kuca Jack Russell, tako da čapio sam burpija, a kako sam sve vreme bio u crossfitu, sve vreme u džimu i u tom trenutku nisam baš mogao jasno da vidim sebe koji izlazim iz tog režima. U nekom trenutku bio sam u fazonu to je to burpija i nekako mi je gotivno, zamisli ćirilicom burpi da piše, to nije baš vežba iz crossfita nego je neko ime, tako da ono, više ljudi u stvari čuje to ime burpi, a ne zna šta znači burpi nego što zna, tako da znaš ono, opet ima neko zezačko ime, ja mislim da je to skroz cool. FILIP M 5, šta misliš o kreatinu? Koliko može da poboljša performanse sportiste ili rekreativca? Pričao sam, ja mislim, o tome u prethodnom live-u, ali ajmo sada da se dotaknemo samo te teme malo. Kreatin je u suštini jedna od glavnih sirovina za proizvodnju adenozin trifosfata ili ti jedinice ljudske energije, jedinice ljudskog kretanja, da tako kažemo, i sigurno da u mnogome pomaže. Mi možemo da ga proizvedemo 2-3 grama u svom telu dnevno i to ako jedemo crveno meso i slično, tako da suplementacija kreatinom je super stvar. E sada postoje razne vrste, sada već da bi se uzela lova i to, kreatin monohidrat, ta neka Ferma Pure tehnologija je poslednje nešto što je nauka rekla o tome i to je nešto što je provereno, bezbedno, jeftino, gotivno, radi 100%, nekome navuče malo više vode u mišiće, nekome manje, što u suštini ne treba čoveka da brine. E sad nešto što pričaju, neku priču kao na steroidima, kao kad prestaneš, kaliraš u snazi, pravo da vam kažem, ja vidim da se malo kalira, to jest pojedini ljudi malo kaliraju u masi, ali u svakom slučaju to nešto što pomaže i što je dokazano bezbedno i to se odnosi i na sportiste i na rekreativce, tako da sam ja u fazonu da to treba manje više uvek uzimati sa možda nekom malo manjom pauzom i ono, kašičica uz doručak, to je cool. Filip M, 5, Vučino, koju bi najpre suplementaciju preporučio posle treninga snage? Pa ako šećeri spadaju u suplementaciju, onda u svakom slučaju šećeri, zašto je to najvažnije da nadoknadiš i to je ono što naše telo prvo želi da nadoknadi posle treninga, da li je snaga, da li je bilo šta, dakle taj glikogen, te rezerve šećera iz jetre i mišića, tako da ono, ja bi u svakom slučaju prvo rekao neki dobar ugljeni hidrat, da li je to prava hrana, ja bi rekao da, ili je to suplement, ja bi rekao ako mora i ono, to je to u suštini, onda je to verovatno opet neka prava hrana ili proteinski šejk, a onda je taj kreatin, to je otprilike taj redosled. Da li je šejk zamena za obrok? Kasno se uključi. Šejk po meni nije zamena za obrok. Šejk je po meni dodatak ishrani i tako ga treba tretirati. Dakle, nemoj menjati obroke praškovima. Praškovi nisu obroci, priroda je napravila složene sisteme vitamina, minerala, znači mikronutrijenata, makronutrijenata, vlakana i sve to zajedno ti daje samo jednu namirnicu, pa je skup namirnica obrok, a ti želiš da je sve to spičeno u jedan prašak i da ga pojedeš. Ja nisam za to, iskreno. Antonić Luka, autofagija. Autofagija, super stvar, u svakom live-u ja mislim da sam imao postavljeno to pitanje, autofagija je super stvar i jednostavno drevna, da kažem, metoda, pre svega ljudi su bili na autofagiji bez ideje da žele autofagiju, dakle nisu imali lovu, nisu imali klopu, nisu imali odakle da jedu, samim tim su imali te produžene periode gladovanja, danas u izobilju hrane to se smatra totalno istočnom i alternativnom metodom, ali u svakom slučaju naše telo je napravljeno da ima periode kada ima hranu i kada nema hranu, tako da ja sam pristalica toga. Što se tiče tih višednevnih postova, dosta sam o tome i slušao i čitao i sve ostalo. Ja se malo plašim za sebe jer sam ja u suštini takvog metabolizma i takve građe da bih verovatno ostao na 60 kila kad bih fastovao jedno 4-5 dana, ali u svakom slučaju me to čeka jednog dana. Što se tiče autofagije na dnevnom nivou ili ti intermittent fastinga, to još uvijek nije baš dokazano, to još uvijek nije baš neka metoda koja se koristi, ajde kažeš ono, vekovima ili ne znam šta, pa kao da može da se za sigurnošću kaže da proizvodi efekte koje... Vi čujete ovo? Evo vas nervira ono kada si prao patiku pa kreneš ulicom, provališ kao ja što mi je dobra patika i onda čuješ... i onda izvoliš da ne možeš više da nosiš ti koje isto je sa ovom stolicom, ne mogu da sedim više na nje. Dakle, autofagija, intermittent fasting podržavam i naravno svi koji su imali pozitivne ili negativne iskustva sa fastingom, slobodno neka mi kažu ono i da popričamo o tome, super mi je to stvar. Aleksandar, masaža, kako postići stanje bez misli, kako dobro pitanje. Znaš šta, ja mislim da mi uvek mislimo svesno ili podsvesno i nije toliko jednostavno biti u stanju bez misli, ali upravo za to služi meditacija i ja sam već pričao o nekoj jednostavnoj metodi, znači ja nisam uopšte daleko otišao u toj meditaciji i nisam uopšte neki Buda, ali ono što meni jako pomaže je tih 15 minuta dnevno kada jednostavno ponavljam svoju mantru, stvari to ide ovako, prvo se znači osvrneš na svojih 5 čula, znaš ono, smiriš se, sačekaš da vidiš šta sve čuješ, da se sjediniš s tim zvukovima, šta je najglasniji, šta je najslabiji zvuk, pa onda se osvrneš na miris, šta osjećaš, pa na ukus, šta ti je u ustima i tako dalje, znači svih 5 čula treba da prođeš onako malo na kraju ono šta osjećaš, dodir i recimo da prođeš kroz celo svoje telo i onda krećeš 15 minuta da ponavljaš mantru svoju, dakle samo neki ritam disanja i ponavljanja mantre i na kraju posle 15 minuta samo treba da vizualiziraš sebe kad si uspeo. Dakle, u nekoj situaciji kad si već uspeo, na primjer, želiš novi auto, lupam sad totalno, ja nisam taj fazon, ne želim novi auto, ali želiš novi auto, zamišljaš sebe u njemu, zamišljaš kako se osjećaš, zamišljaš kako voziš, probaš da osjetiš kako miriše i tako dalje. I na kraju cele priče treba da izraziš zahvalnost. Ćao Srki, brate moj. I na kraju, znači, treba da izraziš zahvalnost za te neke stvari koje imaš i da nastaviš dalje sa tim osjećajem. Kažu da se biohemija mozga dosta menja. Vuče, daj neki klip o treninzima snage, kondicije i izdržljivosti u borilačkim sportovima. Forza Nord. A brate, da, moglo bi to da nastane tako. Imam ideju da uskoro snimim par klipova sa nekim borcima, tako da moguće je vrlo da će se to desiti. Što se kondicije i izdržljivosti tiče, sigurno da tu ima mesta za crossfit. Ja ne znam za mnogo boljih metoda nego da borci postanu onako spremniji na sve od crossfita. Sad sam se malo na ovo prebacio. Jekić Miloš, šta misliš o nekom kampu u Srbiji, recimo neka planina? Brate, mislim da je to jako dobra ideja i mislim da će se dogoditi. To sam već planirao i ušao sam sa jednom firmom u priču. Ona mi je inače napravila sve od metala što imam u prvom timu Vračar. Tako da vrlo je moguće da će se desiti, naravno kad prođe ova ludnica oko korone, jer ovo ti nekako zezne svaki posao, barem malo, bez obzira na to što je meni sve okej, opet kako kažu na TV-u da će mnogi da umru, tako se neki uplaše i ostanu gajbi, stave kacigu na glavu i ostanu gajbi. Mada mislim da je sad kraj tome, mislim da je korona sada oslabila. Tako vidim sa nekim ljudima koji su se razboleli u zadnje vreme. Šta misliš o sirovoj ishrani Katro 115? Šta mislim o sirovoj ishrani? Mislim da je to super stvar, mislim, pogotovo što se tiče vitamina rastvorljivih u vodi, dakle oni vjerojatno nestanu kad malo termički obradiš hranu i to, tako da mislim da je to strava stvar, enzimi ostanu življi, više ima vode u toj hrani, sve ostale stvari budu nepromenjene, tako da ja sam u fazonu da je to sve cool. Ne da je cool, nego je poželjno. Idemo dalje. Dijeta u vreme pravoslavnog posta, Balović Nenad. Pa znaš šta, Nenade, to je jedna veoma religiozno zadrta stvar, tako da se ne bih mnogo mešao u to. Ono što ja mislim da je pre svega vrlo važno je jako dobra organizacija, kako mnoge stvari nisu dozvoljene, mnogo je teško naručiti hranu osim iz restorana, znači moraš da se organizuješ. Ono što preporučujem svima je da svaki dan skuvaju šolju mahunarki. Jednom, na primjer, da budu mešana sočiva, ono iz DM-a gotivna, pa onda imaš nekih 5 vrsta isto organskog pasulja u DM-u ili bio špajzu ili negde, možeš to drugi dan, treći dan leblebije i tako dalje. Leblebije na hrvatskom slanutak. Znam da ima dosta ljudi iz Hrvatske, tako da to je slanutak, a pasulje je grah, a sočeva su leća, tako da znate, eto, to su te neke mahunarke koje bih ja preporučio. Mislim da su se Srbija i Hrvatska što se tiče razmišljanja pogotovo razdvojile oko tih mahunarki, vidite, totalno su drugi nazivi, sad kad razmislim malo lošije. Katarina Milić, koliko maks jaja da jedem na nedeljnom nivou, žensko koje redovno vežba 3 do 5 puta nedeljno? Znaš kako, Katarina, jedini problem u vezi jaja može biti ako nemaš baš zdrav digestivni sistem ili imaš povišen holesterol pa jedeš mnogo jaja, to jest mnogo žumaraca. Inače što se belanaca tiče tu nema ništa pogrešno, možda ih jedeš koliko hoćeš i recimo da je ok da svaki dan pojedeš po 2-3 jaja za doručak. Ja ne verujem da to može mnogo da ti utiče na nivo holesterola ili uopšte zdravlja, uz to eto možeš da jedeš neka vlakna, ona pomažu pri eliminaciji holesterola, dakle onaj moj brzi i zdravi doručak za 5 minuta, ako pratiš moj YouTube, tu baš pravim palačinke od ovsenih pahuljica i jaja i to je manje više svaki dan moj doručak, ja sam skoro siguran da tu nema ništa loše. Nemanja Đurašinović, ja mislim da je to, šta je s ovim svetlom, kako crkne baterija pa se vrati. Šta koristiš od suplementacije ako koristiš? Pa evo Nemanja, pričali smo sad, brate, o tome. Dakle, koristim kreatin, koristim protein, popijem posle svakog treninga, on je moj proizvod GrizzTrain, verovatno znaš, ja mislim da si ti trenirao u prvom timu. Skoro da sam siguran, u svakom slučaju za ostale, ono, integralni pirinčani griz, puter od kikirika koji tu nije nešto potreban posle treninga kao mast, i protein, dakle proteini i ugljeni hidrati i ovo, i uz to naravno dodajem omega 3, znači ja preporučujem nekakvih 1500 do 2000 mg dnevno EPA i DHA. Znači kad gledate, kad kupujete fish oil suplement, trebalo bi recimo da bude preko 60% EPA i DHA. Vitamin D3, pogotovo sad u zimskim mesecima, 5 do 10.000 internacionalnih jedinica. Dušmani koji hoćete sada, koji sad sokćete, kao zato što je 5 do 10.000 internacionalnih jedinica, a Svetska zdravstvena organizacija preporučuje 400 mg, to je zašto se nisu dugo bavili time i bavit će se oni, nema ništa brinete, tako da... bezbedno je. Naučna istraživanja pokazuju, čak mi neko iscimo i postao sam u 10 naučnih radova gde su na ljudima probavali recimo 5 do 10.000 internacionalnih jedinica, tako da ne treba toga da se plašite, treba to da pijete pogotovo u zimskim mesecima kad nema sunca, i magnezijum glicinat, ja pijem i to, mislim da mi pomaže za nervni sistem, za oporavak i tako dalje. Marija Gojković, bravo, hvala, bate. Sitna riba u moru plavom, jevote koliko sam čora, ve. Sitna riba u moru plavom, preporuka za crossfit u Kragujevcu, grom unique workout. Ja mislim da ni nema konkurencije, tako da u svakom slučaju najbolja ekipa, nema šta. Koliko miligrama magnezijuma? 800. Šta ne dalje, dovoljno 120 do 140 grama proteina na 84 kila za neko održavanje. Pa imaš onaj moj video koji govori, imaš onaj kako smršati i onaj kako mršaviti i dodavati mišiće gde sam baš pričao o tome, tako da možeš da pogledaš u suštini ono. Nisam siguran da si tu negde, možda 150, eto, za neko održavanje. Sve zavisi opet kakvih 84 kila imaš, dakle, ako je to skinny fat, onda sigurno možeš to da održiš, ono, pogotovo ako kalorije nadoknađuješ preko drugih makronutrijenata. Koliko je po tebi maksimalno, idealno trenirati crossfit nedeljno, kako ti glasi YouTube nalog? Miloš Đorđeviću, Vuk 1 Vuk, brate, na YouTube-u, koliko je idealno nedeljno trenirati crossfit, sve zavisi od ciljeva, zavisi šta radiš i zavisi gde radiš. Dakle, ako radiš samostalno, verovatno ćeš malo više trenirati, učiti neke stvari i uopšte, ako je to neka specifična stvar, dakle, učiš da, opa, gde ćeš, ubio sam smrdivu. Ako ćeš učiti mase lapove, hodanje na rukama, vamo tamo, na tome možeš da provedeš mnogo više vremena nego na pokušavanju maksimale sneča, mislim, ono, to je jasna stvar. Tako da, ono, nekih 3 do 5 treninga nedeljno su neki optimum i ti treninzi po meni ne treba da traju više od sat i po, jer mislim da je to stres kada traju. Eto, to ti je tako otprilike. Ajde, Kostić, kako si krenuo združenje s momcima iz BSA i kako krenuti s pripremom za specijalne jedinice Republike PS? Možda je to Republika Srbija, možda i nije, vrate. Nisam mogao da verujem koga se sve trenira. A, vrate, to ti je tako, šta da radim ja, ne znam, nisam sad, ne znam koga trenirao, ono, nisam ti ja neki sportski trener, baš ludački. Kako sam krenuo s momcima iz BSA? Pa, to, prijatelji smo godinama, nije to da sam ja krenuo kao zvanična saradnja, potpisao ugovor o druženju sa momcima iz BSA. Dakle, to su moji drugari i ono, bliski smo, jednostavno život nas vodi zajedno, podrška smo jedni drugima kad god treba i to je to, divne trenutke provodimo zajedno koliko god možemo, opet ne svi, neki smo bliži, neki nismo, ali u svakom slučaju svi smo tu jedni za drugi. Dakle, Jerko Lončar kaže, povratak nakon korone u džim, dobro se osjećam, nisam trenirao 12 dana, da radim isto ili lakše. Jerko, znaš šta, znamo svi da postoje neko zgrušnjavanje krvi i neki trombovi kao posledica korone u izuzetnim slučajevima, ali su se dešavali i smrtni slučajevi. Ja sam uvek u fazonu da treba slušati sebe, a ne nešto srljati kao ma mogu i onda mu ga davaš na najjače. eventualno otići na neki pregled, dakle nekih 20 € košta pregled sa sve testom opterećenja, analizom krvi i svim ostalim, tako da mislim da je to u stvari, ako već brineš, dobra stvar, mada kažem ti opet, ja mislim da je pola ljudi preležalo koronu na nogama i da jednostavno nisu u nekom riziku, nego se jednostavno dobro osjećaju, dobro dišu, dobro im je sve. Vaski je maks na mrtvom dizanju, 2 glave, brate, ali ono treskavica. Visok sam, verovatno zato. Mada i nisam čovek koji je predodređen da bude mnogo jak. Borim se s tim. Stefan Kolić, mišljenje o atletici omiljena disciplina. Mislim da je atletika majka svih sportova performansi, omiljena disciplina, svima je verovatno trčanje na 100 metara, 100-tka i 200-tka, ono, ta eksplozija i to, ta neka maksimalna brza manifestacija snage, mislim da je za mene top, mada ono, kad pogledam, volim bacanje koplja, kladiva diska, skok s motkom mi je strava, trke sa preponama, isto tako short distance su mi super. Jedino što me atletici smara realno je nešto što traje dugo, neki ono maraton i to, zato što je to jednostavno teško pratiti, ono ja gledam život. Gledam u stvari da osvestim svaki trenutak života, da je to kratko jedno razdoblje i da jednostavno nemam vremena da gledam stvari po dve čuke kako tupe isto, nego želim ono i protok informacija i lepih osjećaja i trenutak i svega ostalog i to je to. Kako oslabnuti ako imaš problem sa srcem? Kako oslabnuti, dakle to ne znam, ako imaš problem sa srcem, sve zavisi kakav je problem, da li je prolazan ili nije, ukoliko nije prolazan, trudiš se da to središ. Ja u svakom slučaju mislim da je najgora varijanta svega da moraš da iskuliraš, kao ne smeš sad da se baviš sportom, ne smeš ovo, ne smeš ovo, ne smeš se nerviraš, to mislim da je bez veze, ne smeš da živiš. B. Zdravković 49, abduktori i aduktori. Dobro pitanje, mada zajebana tema. Mislim da su aduktori i abduktori veoma važni mišići, ali nekako ih gledam kao pomoćne mišiće za većinu stvari, pogotovo za funkcionalno kretanje. I recimo da su oni nekako oni koji u stvari udaraju kontru gluteusima i tako dalje, tako da ukoliko je kretanje dobro, ukoliko su zadnje lože i gluteusi dobri, dobro funkcionišu i na dobrom su mestu, ja mislim da aduktori i abduktori imaju velike šanse da i oni budu dobri i da im ne treba nešto posebno dodatnog rada ili aktivacije, ali opet ukoliko to nije tako, ukoliko ti na primjer kolena idu na unutra u čučnju, onda ti je na primjer neravnomerno razvijena zadnja loža, a samim tim onda verovatno abduktori ili aduktori ne rade, u stvari aduktori ne rade dobro koji skupljaju, abduktori druga priča, ali opet ima veze sa celim ovim sklopom. Dakle, treba istražiti anatomiju i treba adresirati prvo najvažnije stvari, a ne baviti se tim sporednim, ajde da kažem, jednostavno sve treba dođe na svoje mesto u pravo vreme. Da se napravi challenge za transformaciju 90 dana. Razmišljao sam Dimitrije Gadžiću o tome i vrlo je moguće da će se tako nešto desiti, za sada još uvek ne, čekam da se još malo masovi publika neka koji se sviđa sve ovo što radim i onda će to biti još bolje propraćeno i samim tim još uspešniji i tako dalje. Bojoski, koliko si se dugo bavio košarkom, super mi je što ima dosta Makedonaca i čovek koji mi mnogo pomaže u svemu ovome, koji u svemu ovome sa mnom je Martin Sarovski, dakle iz Skoplja, Makedonac, Srbin, brat Beograđanin i Jugosloven i sve ostalo, u svakom slučaju moj brat pre svega po opredeljenju. Koliko sam se dugo bavio košarkom? 15 godina, vrate, od toga recimo bilo 3-4 seniorske sezone i sve sam to završio s 20 godina, onako jedno, 3 puta se je desilo da nisam baš imao sreće, nisu me baš pustili da igram, znaš ono, ko je mlad mora malo da greši da bi krenulo da puca, to nije tako ispalo i sad mi je drago što nisam u tim nekim profesionalnim vodama koje recimo da nisu ono najviši nivo bavljenja. Šaka Šakica, pa to je Ivan Šaković, brat koji trenira u prvom timu, koju vežbu je poželjno raditi svakodnevno bez obzira na treningi koji imamo u prvom timu. Ja mislim da su to pre svega posturalne vežbe, dakle onaj moj video ispravi se u kome pričam o vežbama za istezanje i omekšavanje prednjeg lanca kako bi to dozvolilo da se on malo rastegne i da se uzme dobra postura, i s druge strane one vežbe face pullovi 90-90, vežbe za latove i tako dalje koje zatežu zadnji lanac i samim tim nam dozvoljavaju bolju posturu, to je s jedne strane, s druge strane vežbe razgledavanja kukova, dakle ajde sada, pričat ćemo o tome nekada, hip thrustovi, dakle aktivacija gluteusa, eventualno neka odnoženja, neke adukcije koje u stvari angažuju gluteus mediuse i tako dalje. To mislim da je pre svega dobro ujutru i mislim da je dobro baš ono svako jutro to uraditi, jer će to negde da te prokrivi i kao da si popio jedan dobar espresso na celo telo. I dalje se čeka video kafi Nikolić A. Poslao sam koncept Jolencetu iz pržionice, šta ja mislim da treba da se kaže o toj kafi. Dečko je prehlađen i čim bude završio s tim, viđamo se i onda pravimo. Želim da to bude baš dobro, želim da dobro snimimo. Kupili smo Martin i ja i Ronina, tako da sad imamo ono... Imamo sve što nam treba da snimimo to baš dobro. Imamo novu pržionicu koja je prelepa. Komentar na dokumentarac The Game Changers. Pa ako bi bio u jednoj reči, ja bih rekao jednostrano. Dakle, ja nisam u fazonu da je jedenje mesa ili veganizam ili vegetarijanizam ili kako god najbolja stvar. Svako treba da nađe ono što njemu funkcioniše i tako ljudi funkcionišu. Sad ono, postoje razni dokazi da ko ne jede meso ima bolju krvnu sliku ili bolje ovo ili bolje ono, a postoje razni dokazi da... Dođi mali, dođi ovdje ti kod mene, ajde, dođi. Dođi ovdje na televizor, ne druže. Ali isto tako, ono, postoje i bitni nedostaci koji se događaju kada ljudi ne jedu meso, dakle unose manje proteina, imaju manje gvožđa, imaju manje kreatina i tako dalje. He, Mićo. Tako da... To je u stvari ono, dođi srce moje, ajde i ti. Tako da, u svakom slučaju, to je jednostrana stvar i sviđa mi se kao dokumentarac, poštujem sve i u fazonu sam da mogu da ga gledam još jednom. Ali ima dosta dušmana koji vole onako da budu na jednu stranu i kao, ma kaki to meso, ma kaki to, šta je to zdrava hrana. Dakle, ljudi, ja pokušavam da plasiram jedan održivi pristup, nisam u fazonu da treba biti jednostran, da treba biti ekstreman, a mislim da je kod nekih, barem taj vegetarijanizam i veganizam, dosta ekstremna stvar. Ljubavi moje, ajde bežite, ajde, idemo sad tamo, ajde, paljba, pustite me da završim. Nešović Ilija, kako ojačati zglobove šake i povećati mobilnost skočnih zglobova? Zglobove šake, pa na šta, mislim, postoje one razne vežbe stiskanja i raznih stvari za zglobove šake, takođe treba obratiti pažnju na razno razne vežbe za podlaktice, one mislim da su jako bitne za samu snagu zglobova i treba koristiti zglobove šake, dakle ako si ti samo na kompu po ceo dan, ruke će ti vjerojatno postati mekane, mali prsti će da ti izumru, a zglobovi će da ti budu slabi, a opet ukoliko svaki dan dižeš tegove, ukoliko se hvataš za željezo, vrlo je verovatno da će ti zglobovi biti jači. Što se tiče mobilnosti skočnih zglobova, to se zove dorzifleksija, ako je ovo, dakle, potkolenica, ovo stopalo, ovo je dorzifleksija ili ti smanjivanje ovog ugla i ja sam u fazonu da jednostavno sebe treba dovoditi u te pozicije što više i recimo ujutru se posvetiti tome tako što ćeš čučnuti onako baš na prste i pokušavati da spustiš petu dole, pa to možeš i s nekim opterećenjem i ovako i onako. Imaš i onu vežbu za zid, za dorzifleksiju, istraži malo Google, tako da to je to. Kako doći do prvi tim majice Gagi Petrović? Mislim da će od srede v1shop.rs biti aktivan za te stvari, dotle možeš da mi pišeš na Instagram i ako nisi iz BG mogu da ti pošaljem. Petar Jovanović 94. Koliko ti je vremena trebalo otkriviš probleme sa leđima i čime si se vodio u tom periodu? Petre, vrate, teška je bila priča, iskren da budem, baš je bilo teško, jedno 4-5 godina su me mučila leđa i to ošte nije bilo cool i to su sve vreme bili usponi i padovi. Koliko mi je trebalo, mislim da bi mi sa ovim znanjem trebalo mnogo manje vremena, jer u stvari bio problem u obrazcima kretanja, dakle sve na kvadricepsima, ravna lumbalna krivina, nema dupeta, ne da nije aktivno, nego ga ni nema. i sada kad ga ima nešto, kada je nešto i aktivno i može da me podrži u raznoraznim pokretima, ja se krećem drugačije izgledam. Ta lumbalna krivina je bila praćena i u ramenima krivinom, tako da sam ja bio i ramenima na dole, sad se to sve lepo opravilo i to je to. Da li je Jack Russell tvrdoglav i da li ga je teško dresirati Isidora 977? Jeste tvrdoglav, teško ga vaspitati ukoliko nisi uz Kjera, dakle ukoliko si sve vreme negde ono na poslu, negde van gajbe, a Kjer ono sedi gajbi i gleda u vrata i laje na njih, onda mislim da je jako teško jer nemaš tu non stop konekciju, ali moj burpi je toliko poslušan zato što sam ja bio sve vreme uz njega i ono ušao sam u mozak, znaš. Kerovi imaju prilično sličnu facu uvek, a ja mom Keru znam kako se osjeća po faci i jednostavno on razume moje proširene rečenice, razume moj govor tela, tako da to je to, ono, ukoliko imaš vremena da 100% budeš sa Kerom, pogotovo 2 godine, da, ukoliko nemaš, predlažem ti da uzmeš neku, ono, životinju koja više sedi. Nešto o testu intolerancije na hranu, Anđelas 16. Testu intolerancije na hranu, ja se iskreno na prvu dosta napalio na to kad je to bilo ranije i to, mom Čaletu radili test intolerancije, dali mu šta da jede. Naravno, ne sme da jede hleb, testenine, peciva i ostale gluposti. I on smrš, i ja tad bio u zonu, da, ovo radi 100%. Ali onda kad sam pogledao, u suštini, znaš, njemu su dali prave namirnice da jede i da se njima bavi. I on je čovek smršao i ja mislim da je to skroz cool, ali nisam siguran da ti testovi intolerancije rade baš dobro kada su toliko jeftini. To je nešto što sam čitao i prosto treba biti oprezan sa time, ali u svakom slučaju ono što možeš jeste da vidiš na šta si intolerantan po tom testu iz krvi i onda ustaneš jedno jutro, fastuješ jedno sat vremena da se pročistiš od svega, napiješ se vode i onda krlješ samo tu namirnicu i vidiš kako reaguješ. Znači, podrigivanje, prdenje i sve ostalo je dokaz da ti nešto ne prija, neka mučnina eventualno i tako dalje. 05 Milija, da li ste vi personalni trener? Mi? Personalni trener? Ja ne verujem u to. Ako pričamo o onome 1 na 1, kao ti i ja, ja ti personalni trener, ti hodaš po traci, ja stojim sa strane. Ako pričamo o tome da treniram ljude, da. Omiljena robna marka sem Nike, Gaga, SD, čime bi se bavio da se ne baviš onim što si i onim što si završio košarke. Omiljena robna marka sem Nike mi je V1. To sad ima majice, znači ima maske i tako to nosim. Nosim Nike, nosim Noko je jedna divna robna marka, Barbells isto, i to su u suštini stvari napravljene da svi budu ljubomorni, a da samo ambasadori nose. Čime bi se bavio da se ne baviš ovim i onim što si završio? Ja ne verujem u jedno zanimanje u životu, tako da čime bi se bavio, nema tu čime bi se bavio. Ne bavim se košarkom zato što je tako htelo, ne znam šta, nisam imao sreće. Bavim se biznisom, bavim se crossfitom, bavim se treniranjem ljudi, bavim se marketingom, bavim se biznisom, bavim se brendovima, svim i svačim i u suštini bavit ću se svime što me bude zanimalo. Dakle, sad se bavim ovim vlogovanjem, YouTube-om, mislim da je to stvarno super, tako da ne znam ono šta će me još zanimati, ko zna. Izometrijske vežbe i vežbe za eksplozivnost, Vuk Ilić. Izometrijske vežbe su u suštini izdržaj, tako da ono, sve vrste plenkova za kor, apsolutno podržavam, pogotovo oni koji imaju neizdržljiv kor, oni koji imaju problema sa leđima, dobra stvar za njih je Sorenson hold, dakle to je onaj izdržaj u leđnoj ekstenziji, koji recimo treba napraviš 3-4 minuta da bi to bilo maksimalno izdržljivo. I tako dalje, vežbe za eksplozivnost, nabačaj, trza i pliometrijske vežbe, dakle skokovi, kocki, prepona i svega ostalog. Miloš Seraf, kako otkloniti bol u donjim leđima, osjećaj pritiska u nivou L4, L5, otkloniti bol tako što, a to ti je sad pitanje, znaš, možeš da radiš neku dekompresiju, nađi nešto da se nasloniš ili se okači pa malo visi, to ti je sigurno dobra dekompresija. Ono što će ti svi reći i dati ti vežbe da ojačavaš gluteuse, dakle gluteus mediuse ćeš ojačavati nekim odnoženjem, znači nekim bended side walk, gluteuse ćeš jačati hip thrustovima, leđa ćeš jačati nekim leđnim ekstenzijama, zadnje lože nađi kako da ojačaš, da li u teretani ili negde drugde, i u svakom slučaju to bi trebalo da ti pomogne da leđa dobro rade. Sad zavisi koji je uzrok tih bolova, o tome moraš razmišljati. Dakle, da li bi mogao da snimaš po progresu na squat i deadlift? Imam videe na YouTube-u, malo su raniji, dakle ne iskaču odmah, čučanj i deadlift, mislim da sam ih dobro snimio, da sam ispričao i jeste Kenny South Park, da. I pričao sam i o najčešćim greškama, pričao sam i o tome kako se izvodi i šta treba da osjećaš i tako dalje, dakle pogledaj čučanj i deadlift, a sigurno da će u nekom trenutku doći druga tura toga. Mišljenje o street workoutu, sve najbolje, ali mislim da street workout nije kompletna stvar zato što nema nogu, i ako pogledate sada sve kompletne street workoutove među kojima je i Kinez, Back to Basics, krenuli su da rade noge ili rade noge uveliko, rade čučnjeve i mislim da neka kombinacija powerliftinga i street workouta je mnogo bolja stvar, ali u svakom slučaju sve najbolje o street workoutu, gorštački jedan sport i onako zahteva dosta upornosti i tako dalje. Je li ovaj džim tvoj i koliko pare košta otprilike takav džim sa taj prostor i te sprave? Ovaj džim, dakle ja imam dva džima, jedan je na Dorćolu, jedan je na Vračaru, oba se zovu Prvi tim i Prvi tim na Vračaru u partnerstvu sam sa mojim kumom, bratom i najboljim prijateljem Čiletom, dakle nas dvojica smo to zajedno otvorili, naravno to je moj posao, ja to radim, ali nas dvojica smo zajedno u celoj logistici toga, a pored Prvog tima je njegov džim koji se zove Pro Gym, imamo zajednički šank, zajedničke slačionice i radimo zajedno u svakom slučaju. Koliko košta ovakav džim, ovakav prostor, sprave? Sad koliko košta, mislim što se tiče prostora, ti u suštini treba da gledaš da iznajmiš prostor za ne više od 5 evra kvadrat, ako me pitaš za neke beogradske cene u nekom dobrom delu grada, znači dobra pozicija, gledaš da ima dobar parking, gledaš da ima neke dobre mokre čvorove, da ne mora mnogo da se radi, da ima struju, pogledaš kakva je struja, da nije ona industrijska struja koja je uvek crvena zona, to može da bude problem. I eto recimo nekih 5 evra kvadrat ili ti soma i po za ceo prostor, mislim da je to idealka jer ti daje dosta manevarskog prostora onda da zarađuješ, da unapređuješ biznis. A što se tiče džima, ajde sad da ne pričamo o mojim kombinacijama, ali recimo da sa 20.000, 25 kompletno možeš da opremiš džim za funkcionalni trening i da kasnije dokupljuješ neke stvari koje ti trebaju, ali apsolutno da kreneš da radiš kako treba. Kakvu vrstu muzike voliš da slušaš tokom treninga? Cigan, Igao i The Gun, što bi rekao moj brat Mikri. Dakle, crnci, stari crnci, Bigijega i svi ostali, domaći crnci svih vrsta i oblika i to je to otprilike, ali volim ja sve, volim i drum and bass, volim i house, volim i šta drugi vole, znaš ono, taj neki trenutak, sve volim. Ure za manje, vežbe za vrat, dosta ljudi ima problem. Mare za unje, brate, zapamtio sam te. Vrat treba vratiti na pravo mesto. Pogledaj sad ovu moju posturu, vidiš kako to izgleda, a u suštini to treba da izgleda ovako. Dakle, vrat treba vratiti na pravo mesto, imaš na YouTube-u moj klip, ispravi se, pogledaj ga malo, pozabavi se njime i mislim da ti to dosta može pomoći. A same vežbe za vrat, dosta si ograničen time, ali ja ne mislim da je uopšte potrebno raditi mnogo vežbi za vrat, osim ako se ne baviš nekim sportom padanja na glavu, davljenja i svega ostalog, kao brat Terza ili brat Rakić. Slušaš li Joe Rogana? Da, naravno, šta misliš o njemu i koji su najmiljeni podcasti? Ja mislim da sam preslušao sve, mislim o njemu da je ogroman car, da je u jednom trenutku ono baš uključio mozak i da je krenuo da istražuje život i ono da sada bukvalno može da radi šta hoće, da je jako moćan zato što ima veliki auditorijum koji ga prati, mislim o njemu sve najbolje i hvala mu što sam mnogo toga naučio od njega preko njegovih podcasta i sve ostalo. Poslednja stranica od 8 pitanja. Mnoge dobre stvari završe u konzervi, pasulj, tuna, paradajz, da li je ta hrana vredna? U suštini jeste, i pogotovo što se tiče makronutrijenata, što se tiče mikrosa, verovatno nema nešto vitamina mnogo, minerala ima. Jesam za hranu iz konzerve kad mora. Znaš ono, bolja je opcija nego da jedeš neko đubre prerađeno, neku brzu hranu, neku pekaru, bolje je da uzmeš tunjevinu. U svakom slučaju, što kvalitetniju, što bolju, dodaš i dobre stvari i kursi. Da si u 20. godini, kako bi započeo put do personalnog trenera? Ha, Gro Ozdanić, Gr 0 Nula Zdanić. Kako bih započeo put do personalnog trenera, poučio bi. Ono što bi mi sada bilo razlika u odnosu na moju stvarno 20. godinu je postojanje svih mogućih informacija na klik, dostupnost svega, dostupnost YouTube-a, svega ostalog. Kad sam ja učio, ja sam učio od Peđe Petrovića i ostalih bodybuildera na Extreme forumu, dakle to je bila ono jednostrana, nepreterano istražena stvar, šta je njima tada funkcionisalo, naravno mnogo im hvala za to i u suštini ono, tako bih počeo, krenuo bih prvo da učim za sebe, ja se ložio na školovanja, sertifikate, ovaj papir, onaj papir, treba da vam bude apsolutno jasno da to nema nikakve veze, dakle, ko ti daje bilo kakav papir, boli te uvo za to, jedino što ti je bitno je ovo, kako znaš, kakav sistem imaš za rad i na to se koncentriši, dakle, savladaj što više znanja, moja preporuka, savladaj osnove ishrane, zdrave ishrane, kao što ja pričam na ovim klipovima, savladaj osnovne pokrete, čučanj, mrtvo, potiske i vučenja, onda kreni sa dodatnim vežbama za određene mišiće za koje razumeš zašta su i zašto treba da ih radiš i to je otprilike to, onda uzmeš neko svoje društvo, dakle, svoje najbolja 3 drugara i kreneš da ih treniraš individualno, vežbaš se na njima, pomažeš njima, a i drugi vide da radiš kao treba. Samim tim, ako postižeš dobre rezultate, daš dobru energiju, sva je prilika da će neko drugi da ti iscima da ga treniraš. Hvala Bogu, društvene mreže, onda kačiš to na društvene mreže, ukoliko imaš harizmu, kreneš da pričaš u kameru i super. Opa, brate, završio sam ova pitanja, ajmo malo ću samo da preletimo ova pitanja iz live-a, ako ima nešto još zanimljivo i to je to. Resistance band mišljenje, mislim da je to dobra stvar, naravno dodatna, ne može se baš trenirati sa resistance bandovima samo, ali u svakom slučaju mislim da je to dobro. Eto ga, drugari, preko sat i po vremena smo dakle u svemu ovome, dosta je pitanja odgovoreno, onaj ko ovo gleda na YouTube-u, hvala na strpljenju, to je neka selekcija svega što se dešavalo u Instagram live-u, dakle nešto najbolje od svega i najzanimljivije što smo uspeli da izdvojimo. U svakom slučaju udarite taj subscribe, kad ste već ostali do kraja ovog videa znači da vam je ovo nesumnjivo gotivno, kliknite like i naravno zapratite me na Instagramu ukoliko koristite Instagram. Ja vas pozdravljam i vidimo se prvom sledećom prilikom negde ovde Instagram, YouTube. Ćao!